gdje smo podsjetili da smo u prosincu prošle godine upravo u partnerstvu sa svim članovima povjerenstva rekli da pred nama slijedi donošenje dva ključna zakona. Jedan je Zakon o osobnoj asistenciji koji je Hrvatski sabor usvojio i stupio na snagu sa 1. srpnjom ove godine, a drugi jest Zakon o inkluzivnom dodatku koji smo najavili da treba stupiti na snagu sa 1. siječnjom 2024. godine. S obzirom da rezultat ovog nacrta prijedloga zakona proizlazi iz suradnje, dakle, svih članova povjerenstva, radne skupine, saveza, udruga koje brinu, dakle, osobama s invaliditetom i djeci s teškoćama, smatramo da ovim predloženim zakonom kojim ćemo obuhvatiti gotovo 150.000 osoba s invaliditetom, trajno unaprjeđujemo prvenstveno njihov materijalni položaj, odnosno osiguravamo ovu naknadu koja obuhvaća dosadašnje 4 naknade, osobnu invalidninu, doplatak za pomoć i njegov uvećani dječji doplatak i naknadu do zaposlenja iz 3 različita sustava za koje je bilo svako posebno pravo prethodno i obaviti vještačenje, dakle da uz jedno vještačenje, jedan nalaz imamo jedinstvenu novčanu naknadu. I vrlo je važno za napomenuti da svi ovi koji su sada u sustavu socijalne skrbi i korisnici su ili osobne invalidnine ili doplatka za pomoć i njegu neće morati podnositi zahtjev za inkluzivni dodatak, nego će na temelju nalaza vještačenja naši djelatnici Hrvatskog zavoda za socijalni rad u službenoj dužnosti donositi rješenja. Svi oni koji će naravno morati obaviti postupak vještačenja, njihov zahtjev bit će usvojen s danom donošenja nakon što Hrvatski zavod za socijalni rad utvrdi vrstu i stupanj oštećenja i samim time odluči koju vrstu potpore osoba s invaliditetom ili djeci s teškoćama treba dobiti.